Tako dobro. Mali noćni razgovori, tople ljudske priče, uz pregršt sočne glazbe. Tako dobro. Svakog ponedjeljka na Radio Nacionalu. Uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro. Tako dobro. Lijep pozdrav svima, vi naravno slušate Radio Nacional i večeras s posebnim zadovoljstvom pozdravljam gospođu Miladu Privoru, stručnjakinju za protokol te dugogodišnju voditeljicu državnog protokola i protokola predsjednika Republike Hrvatske. Gospođo Privora, dobrodošli. Hvala vam lijepo. Bolje vas našla, kak bi svijet rekao. Upravo tako. Narod, kak bi rekao. Moram vas pitati, kako to da mene večeras niste na početku ili pred emisiju pitali koje će biti prvo pitanje? Zato što sam si mislila da možda ću pogoditi, pa onda neću. Iznenađenje, ajmo reći. No, dobro, čim ste pristali doći, ja bih rekao da je to na neki način za vas gušt. Pa je, na neki način me to ispunjava, jer i kroz razgovor prenosim iskustvo i moguće znanje koje imam i to je zapravo cilj. Ja mislim da bi ova emisija trebala trajati barem 1 do 3 puta, najmanje po 2 sata koliko će trajati večeras i ja vjerujem da će nam biti u tih 2 sata tako dobro, a ja ću se truditi naravno što više zanimljivih stvari vezanih uz vas, vašu osobu i vašu profesiju približiti našim slušateljicama i slušateljima. Ono što je činjenica, a to je da ste rođeni u Hercegovini. Dakle, u Ostrošcu. 100% Hercegovka. I po roditeljima i po rođenju. Zanima me, jeste li uspjeli saznati što je čivit? Nisam. Niste? Nisam, jeste li vi? Pa naravno da je. Rodila sam se plava ko čivit. To su rekle babice. Babice, jer me mama 3 dana rađala. I misli su da neću preživjeti i valjda sam takva izmučena bila da me nisu nikom ni pokazivali. I kad ste došli na svijet, rekle su babice, pa ova mala je plava ko čivit. Da. Dakle, ovako, gospođo Privora, potrudio sam se stvarno. Ajde, baš mi je drago. Dakle, u narodnom govoru, a posebno na Balkanu, čivit označava tamno plavu ili modru boju, često povezanu s bojenjem tkanine. Dakle, to je to. Dolazi od turske riječi sivit koja potiče iz perzijskog jezika, a u prošlosti se koristio prirodni indigo pigment za bojanje tkanina. Baš vam hvala. Baš vam hvala. I sad još kad na ovo sve ja nadotočim pitanjem, kako ste dobili ime? Duga priča. Milada je jedno rijetko ime. Kad čovjek da riječ, onda tu riječ treba poštivati. Nema nikakvih mogućnosti da se izvučeš od toga. I tako kako je, bila je 5. ofenziva. I to su bile strašne promjene. Jedna vojska dolazi, druga odlazi. Ova te nije prije mene ubila, pa ćemo sad mi. Tako da je svim tim žiteljima koji nisu bili uključeni u borbu, ko što nije bio moj otac jer je bio općinski bilježnik, i tako u jednoj toj najezdi nas jedna muslimanska obitelj zaštitila i prikazala nas kao svojom rodbinom iz Tuzle. Obukli dimije i tako dalje, sve što treba. Mama je bila trudna sa mnom, a brat je bio godinu dana. I kad je ta najezda prošla, kad su nam spasili zapravo, i mi smo kod njih bili u zbjegu. Spasili su vam živote. Živote, da. I mama je rekla, kako Begovice da ti se zahvalim. A ona veli, eto bilježnikovice, ako rodiš žensko dijete, dadni joj ime Milada. Mama je rekla, hoću. Njihova prijateljica Milada je poginula u ratu. I sad kako sam se plava ko čivit rodila, prije nego što umrem, trči tata mene krstit u crkvu. I sada pita svećenik kako će se zvati. Milada. Ajde, bilježnice, kako Milada? Malo bilježnikovica skrenula s uma, teška poroda, ne može. Veli, mora biti. Rekla mi je da se ne vraćam kući ili neće krstiti, ali ona će biti Milada. Pa veli, nek bude Vera. I mama nije htjela pristati na Vera i svećenik pritisnut uza zid, mene je krstilo pod Milada. On nije želio vas krstiti zato jer htio dati jedno kršćansko ime. Mislio, dakle, kao po njemu to nije bilo običajno, uopće to je bilo
vrlo neobičajeno. Da. Jeste li se ikada možda potrudili malo proanalizirati ime Milada? Pa ne, evo, kao što ste vi meni taj čivit preveli, tako u jednoj prilici na jednom, zapravo kad smo bili u Iranu tijekom državnog posjeta, onda supruga od veleposlanika iranskoga. U Teheranu je jedan veliki radiotoranj koji se zove Milad. I ona meni veli da je to Milad i da moje ime je Milada, od tog ima isto značenje kao taj Milad. A to znači zapravo nastanak rađanja. Stvarno? Da, tako mi je ona rekla. Lijepo. Ja sam recimo malo to analizirao iz jednog drugog rakursa. Da. Tako da, evo, ime Milada je slavenskog porijekla. Evo vidite, a znači, nije. Da, ja moram sad na neki način oponirati ovoj tezi koju ste vi čuli u Iranu. Znači milostiva, miljenica ili draga. Simbolizira nježnost i ljubav, a izvedena je iz riječi mila, koja označava nešto voljeno ili blisko srcu. Za sad to sve na neki način korespondira s vama. Interesantno. Jeste nikada probali to malo i numerološki pogledati? Nisam. Mislim, ja se numerologijom ne bavim. ali već su se stari ljudi bavili. Pa znam, pa naravno da jesu. Pa ili vas zanima kako tu sve stvari? Kako da pače. Evo vidite, dakle u numerologiji ime Milada nosi posebne vibracije koje utječu na karakter osobe. Dakle, ime Milada u numerologiji, kao što znate, svako slovo ima odgovarajući broj. Da. Tako da recimo slovo M 4 i 9, da vas sastim ne umaram, uglavnom zbroj brojeva vašeg imena po slovima iznosi 22. Dakle, ovaj broj je povezan, kažu ovi numerolozi, s velikim vizionarima i graditeljima. Osobe s ovim brojem često imaju sposobnost ostvariti velike ciljeve i donijeti pozitivne promjene u društvu. Bože moj, da bi reći rekla. I sad kad to sve malo sublimiramo, dakle opet numerološki, kako oni to vole, znači dobili smo broj 22, onda oni zbroje 2 i 2 i dobije se 4. I ako se gleda taj svedeni broj, Milada ima energiju discipline, pazite, budite koncentrirani. To je točno. Upornosti. Isto. I pouzdanosti. Ako sam pouzdana, meni drago. Ove osobe su vrijedne, marljive i često ih karakterizira snažan osjećaj odgovornosti. Dragi slušatelji, jeste li vi čuli ovo što sam ja čula? Dakle, ovo je analiza... Dakle, ja ću sebi sama ljubim ruke govoriti od sutra. Ali oprostite, iz onog što sam ja radeći i pripremajući emisiju, upotrebit ću jednu naravno riječ koju vi obožavate, research. Radeći research, došao sam... Vi ste researchirali. Tako je. I došao sam evo do vrlo relevantnih i objektivnih podataka. Pa stvarno ste si dali truda, moram reći. Stvarno ste si dali truda ići to istraživati. Počeo sam od čivita. Eto. Od prehistorije. Ali uza sve ono što smo već do sada čuli, ako na neki način onu uznemirujuću epizodu stavimo na stranu, vi ste imali jedno lijepo djetinjstvo. Je, apsolutno. Koju uznemirujuću epizodu? Ma ne, govorim o onome prije dolaska na svijet. Ne. Da. To su moji roditelji. Oni kad su gledali film Neretvu, oni su rekli, to nije uopće niti slično onome što smo mi svi preživljavali tamo. To je bila zaista, ne mogu reći svakodnevna, ali svakotjedna borba za preživjeti. Strašno. Da. Pa dobro, kasnije. Ali djetinjstvo je bilo lijepo u vašoj Hercegovini i onda dolazi onaj trenutak kada dolazite u Zagreb. Tako je. Je li točno da je na neki način u sjećanju prva impresija dolaska na Zagrebački kolodvor bila magla? Magla jer je vlak dolazio valjda u 6 ujutro i ona zagrebačka prava magla konac 8. mjeseca i tata je uzeo fijaker da bi mi s glavnog kolodvora do Gundulićeve kod jedne hercegovačke obitelji Dodik. A to je bio Uber u ono vrijeme? Da, to je bio Uber. Okay. Došli tamo. Da nekako uvijek je bio jako brižan i trudio se da taj prvi dolazak i prvi dojam da nam ostavi ugodu. Međutim, ja onako sitna kakva jesam bila, gledam ja te kuće ogromne, to je otuđenje, premda Zrinjevac, lijepi park, zeleno, ali ja sam tako se otuđena osjećala da ja to ne mogu reći. A nostalgija? Ne, gdje bi tada bila nostalgija, niti govora.
Ali ću vam to sada komparirati sa nečim kad su prve izbjeglice iz Kostajnice došle u Zagreb. Ja sam bila onda u hotelu i Hrvatski ured pri promatračkoj misiji. Onda su oni njih smještavali u onu građevinsku školu, teču građevinsku školu. Tamo Crveni križ, tamo su bili posloženi ti metalni kreveti i to. I onda smo tamo išli na pripomoć pri dočeku toga i tako tih slika što sam se nagledala. Onda novinari, strani novinari, samo pruže mikrofon prema roditelju ili djedu i maloj djeci i pitaju ih kao prevoditelj prevede šta i sad pitaju jedno dijete šta ti fali. A on kaže moje zelene livade. Kad je mene suze su oblile, ja vam to ne mogu uopće reći. To je onda drugi taj jedan deda ima ono što u takvim malim sredinama uvijek imaju odijela za pogreb. Ima na sebi to odijelo za pogreb sa bijelom košuljom i tu curicu u haljinici ljetnoj na volančiće i medu ofucanog pod rukom. I samo to imaju. Pa mislim prestrašno. To me jako me se to bilo dojmilo. Da. Kad se čupa nekoga iz njegove sredine, ali premda se ja to tada nisam tako osjećala, trebala osjećati jer kažem, tata je se pobrinuo da i brati i mama i ja budemo u što je moguće ljepšem načinu doživjeli taj dolazak u Zagreb. Za one koji možda ne znaju, vi ste, to je zanimljivo, arhitektica po struci. Jesam. Jeste imali prigode kad raditi recimo situaciju u garaže? I to ste doznali. Ja ću umreti. Prvi moj zadatak, ja ga neću zaboraviti nikako, ko što se ni prva ljubav ne zaboravi. Dobro. Dobila sam da napravim situaciju jedne garaže. Ja sam to cijelo jutro, tu malu garažicu 3x5 crtala dok je nisam... Upamtili ste tu situaciju. Upamtila je, sad mi je pred slikom. A gospođa Privora, kad već idemo ovako od točke do točke, jeste li možda imali prigode gledati recimo film Uzavreli grad? Jesam, kako ne. I to više puta. Sad je nedugo bio ponovo. Ali morat ćemo pojasniti zašto ste ga više puta gledali. Da se nagledam. Nije mi bilo dovoljno doma. Ima tamo jedan glumac koji je radnik na dizalici. Je. A zove se Nikola Privola. Tako, Privora, da. Privora, ispričavam se. Da. Glumac. Inače je on, ajmo reći, odrastao u Pionirskom kazalištu. Rano ostao bez oca i mama ga je opet ne znam kakav vidovit način uključila u to Pionirsko kazalište gdje je on provodio svo slobodno vrijeme i eto tako na toj audiciji su ga izabrali Bulajić za tu ulogu s Milenom Dravić. Vi ste se već gledali? Jesmo, mi smo se upoznali 59. na jednoj žurki kod prijatelja iz razreda. Da. Pa da, malo smo se tako gledali. Je bilo ovdje negdje u ovom okruženju? Ne, nije, to je bilo, Blažević se kolega zvao iz mog razreda, on je stanovao u onoj prvoj zgradi Galićevoj u Proleterski brigada. Kako se to sad zove, ne znam. Dakle, to je bilo 59. Tad smo se upoznali. Tad ste se upoznali, a sjećate se kad je dobio ulogu za film Uzavreli grad, jer to je bila negdje 61. Prva, da, kako se ne bi sjećala? Je li bio happy? Pa on je bio isto jedan jako vrijedna osoba i on je to prihvatio kao jedan svoj zadatak. I da pače, on je stomatologiju studirao i to prvu godinu stomatologije, gdje ti ne možeš past prvu godinu. Ili ćeš nastaviti studirati ili ne. I sad je se njemu nudilo da on na akademiju ode. Jer su mu drugi režiseri, da sada ne spominjem imena, nuđali da uloge za film. Međutim, onda smo se kućno vijeće sastalo i odlučili smo da on nastavi stomatologiju. Ipak. Ali vezan je na taj pik jako i oni se pikovci druže, sastaju. I dalje. I kako ne. I evo da sad na neki način sve ovo privedemo kraju, kako bi se lijepo reklo šećer. Vjenčanje u vrtu. Aj, to znate, ko vam je to odao? Godina 68. Da, 21. Vrt na Bukovačkoj. To je bilo zapravo jako lijepo i lijepo osmišljeno i
I lijepo je to bilo. Meni su zapravo danas ta vjenčanja nešto jako otuđeno. Nema intimnosti. A ovo je bilo baš lijepo. Romantično. Romantično i lijepo i to su bili lijepo aranžirani stolovi sa naravno bijelim stolnjacima, ukrašeni gosti. Imamo jedan taj ulazni trijem na kojem smo mi plesali. Taj se nije koristio u svrhu drugu, nego kao terasa za ples. I tako smo do zore plesali. Glavna šefica protokola je bila... To su odraživale moje prijateljice, sam bila preuzbuđena. Ali dobro, vi ste ipak na neki način koordinirali. Pa unaprijed je sve bilo osmišljeno. Dogovoreno. Recite mi kako ste zamislili ovo, kako ste zamislili ono. U detalje. Jedno su mi nedostajale duge bijele rukavice, sam imala kao haljinu bez rukava sa pelerinom i onda je to kolegica koja je studirala sa mnom, je li ona kćer od Ružaka ili ne znam, sad sam to već zaboravila detalj, onda sam ja nju zamola, daj molim te u maminom ormaru pronađi i stvarno je pronašla. I pronašla je. Super. To je bilo prijateljstvo veliko. Evo lijepa je još ispoznaja na kraju. Ali kako ste do tog došli to? Čujte, vi ste u Nacionalu iz dobro obavještenih izvora. Franka, ali to ću ja morat prokljuviti. Pa možda taj ćete, detalj od svadbe ili ćete biti tak dobri pa ćete mi reći na koncu. Malo ću vas još pržit ću vas još malo. Sami pržite. A onda ću... Ali istihana, znate, pa da bude onako kako treba. Fino, kako vi znate, budući da volite kuhati, to je isto činjenica. Ali evo, lijepa je ispoznaja da su u vašem braku rođeni Franka i Vid. To je lijepo. I sad evo, puno smo toga prorazgovarali. Puno ćemo toga još naravno i vama otkriti od kuda dolaze te neke tajne veze. Pa bih ja ovako predložio da mi sada, budući ste mi dali tu slobodu da, a dajući samo neke šture natuknice što volite u životu slušati, apostrofirajući neka od glazbenih imena, i ja rekao idem odabrati u nizu tih imena nešto što se zove šlager sezone. Hvala vam. Zašto vi volite tu pjesmu? Pa zato što je ta pjesma stvarno lijepa. Dobro. Zato što nemamo je prigodu često slušati, nažalost. Što je meni isto. Ako ste je oslušali, onda će vam ti biti. Enigma mi je, apsolutno. Radi se o Sandru Bastijančiću, mom rođaku, od moje pokojne tete sinu. Dakle, on je vaš bratić? Bratić rođeni. A vi njemu sestriča? Ja njemu sestriča. Dakle, idemo mi ovako. Idemo sad poslušati te šlager sezone koji svojom ljepotom, poslušao sam je vrlo pažljivo, poziva da na neki način usporimo, volimo, maštamo i nikada ne izgubimo dijete u sebi. Tako je. Može li ljepše? Ne može. Poslušajmo. Tako dobro. Volite Sandra? Koje pitanje? Kako ga ne bi voljela? Krv nije voda. Naravno. Ali moram reći, gospođo Privora, da su rijetki glazbenici kao Sandro. Dakle, jedan miran obiteljski čovjek, glazbenik, trener plivanja. Da. Divan čovjek. Do sad ima nekih 7 albuma po nekoj mojoj evidenciji koje se vezuju uz njegovu grupu Anfas. Tako je. Iako je stvorio mnoge lijepe pjesme koje su godinama plovile radijskim valovima, poput recimo U krilu mjeseca, pa kad prestane kiša, stariji smo jedan dan, ti si ta, previše pričaš, sretan dan. Pogledajte koliko sam pjesama nabrojao. Ja sam siguran, a vjerujem i vi, da barem polovica slušateljica i slušatelja ne zna kome pripadaju. Pa ja isto sam uvjerena u to. Zašto je to tako? Ne znam. A možda Sandro zna, možda on zna. Ne zna. Sandro, jel znaš? Ne zna. Ma Sandro zna. On voli... Sandro, znaš li? Pa nije moguće. Rođo, sve je moguće, Rođo, a kako ne bi bilo moguće? Rođo, moj voditelj mene iznenađuje iz minute u minutu. Pozdravljam te. Također. Sandro, dobro nam došao. Evo, poljupci iz studija Radio Nacionala. Prvo nam budi ljubazan objasni gdje se trenutno nalaziš, uz malu digresiju da gospođa Milada lagano suzi. Evo. Rođo, bit ću
znaš ono iz Suza u smijeh, možda se to nigdje tako ne kaže, ali ja sad kažem, iz Suza u smijeh, drago mi je da te čujem, nalazim se u Ljubljani, u jednom lijepom centru, klubu Svetličarna. Večeras sviramo, moj novi bend i skupa sa mnom. Ovo vaš četvero, ne? Da, nas petorica zapravo. Na četvero bi bili Anfas, a ovo su petorica, novi bend, onako malo rokamo. Malo povijesti. Ne rokćemo, nego rokamo. Sviramo ispred američke senzacije Tito and Tarantula, dakle u Ljubljani, jedan fini koncertić koji ima započeti kroz jedno pola sata. Tako da evo, tu sam uživan, tonsku probu smo obavili. Sad sam relativno na miru jer su mi kolege jako obzirni, ostavili su me samog tu u prostoriji backstage-a ili kako je neko to lijepo hrvatski rekao, zabinja. Kako se je to ranije zvalo, moj Sandro? Više ne znamo ni hrvatski govoriti. Nemoj mi backstage, glava mi se odmah zaboli. Pa dobro, to su neki njihovi stručni izrazi, gospođo Milada. Ma smijem ja njemu reći. Dobro, znam. I sve prihvaćam. Evo, Milada, sve živo prihvaćam. Ne samo zato jer moram, nego punim srcem. Sandro, dragi, ja dopusti, ali vratio bih te u 1968. godinu, ti si onda imao 3 godine. Sjećaš li se ti i jesi li svjedočio vjenčanju u vrtu? Ja sam apsolutno svjedočio i puno puta imam priliku reći, to je otprilike točno ono vrijeme dokle seže moje pamćenje. Dakle, točno do Miladinog vjenčanja, jer su toliko jake slike bile i jake uspomene, da ja jedino, da sam, ne znam, totalna truba i da mi je propuh u glavi, se toga ne bi sjećao. Dakle, sjećam se jako dobro, prekrasno vrijeme je bilo, ispred kuće u Bukovačkoj, mnoštvo ljudi i neke fotografije koje ja svako toliko pokazujem ljudima jer su mi impresivne i jer mene pokazuju u jednom pravom svjetlu. Onako, bio sam trogodišnjak, dijete teško, veliko, malo, debelo. Lijepa beba si bio. Ali fotke su bile jako zanimljive jer se neko valjda potrudio tu i tamo mene malo maskirati. Neko lišće su me nabili na čelo i obraze, pa su mi dali nekakvu vinsku čašu, a ja kako sam se volio praviti ozbiljan i velik, onda sam to rado prihvatio. I to su neke legendarne fotke koje meni u fotoalbumu stoje, tako da to vjenčanje pamtim, rado ga se sjećam koliko se mogu sjećati ovako u fragmentima, ali u svakom slučaju to je nešto prekrasno što nosim ne samo u pamćenju, nego apsolutno i u srcu. Hvala. Ja mislim da ti, Sandro, oprosti, nosiš još nešto u srcu, a to su recimo nedjeljni ručkovi kod gospođe Milade, odnosno točnije kad je mama Janja gledala kako se tko ponaša za stolom. Kod tete Janje, da, to je živa legenda. Dan danas ja znam moju djecu upozoriti i što bi ti sad Janja radila. Nemam potrebu uopće objašnjavati ko je bio Janja, mada je nisu sreli ni doživjeli, ali je prepuno priča ostalo nakon nje. Pamtim taj bon ton za stolom i meni su te situacije bile izrazito dobro došle. Možda bi svako normalno dijete pružalo otpor, gunđalo i ne bi to prihvatilo, ali meni je to bilo zanimljivo. I onda sam ja prodavao te fore. Ja bih znao u školi pričati, desno ti ide nož, lijevo ide viljuška, napred čača. Ne smiješ se bio si glavni. Bio sam glavni, zahvaljujući Bukovačkoj. I evo, Sandro, još za kraj, uz stvarno veliko hvala što si nam se pridružio, iako si, kako si lijepo rekao, u backstage-u pred nastup, odnosno zagrijavanje publika koja očekuje atrakciju Tita i Tarantulu, ali gospođo Milada, imate jedan minusić. Od prošle godine ga vučete kada niste došli na festival šansone. Ne, znaš, Sandro, zašto nisam? Ja sam bila bolesna. A bolesni? Bio je moj sin i Franka. Isprični što ste donijeli sve kako to treba. Pa gdje ja ne bi otišla Sandru? Pa kako, to nema govora. Vi možda znate kako bi mogli ove godine to kompenzirati ili ispraviti? Pa ne znam. Sandro?
Jednostavno doći. A ako treba da na šansonu. Da premjestimo festivalu Bukovačku, ako ne daj Bože, bude snijeg, nećemo prizivati bolest, ne daj Bože, nego ako bude snijega, leda ili ne znam čega, premještamo festival. To mene ne spriječava. Ali ovo znaš da sam bila bolesna. Ali postoji akastav, da, to je druga šansona. Stav je, da, evo jedna prednajave. Milada zna o kome se radi, ma uz malo truda znao bi Grga. Nevija Riguto, moja sestrična, prošli tjedan mi je rekla, molim te, 28.8. je rekao, opa, na rođendan moje mame. Ima, daj, ajme, imam solo koncert u Kastvu, Crekrina, prekrasan ambijent, ako bi mi mogao gostovati, je rekao, super, a evo sad isto tako ja najavljujem i pozivam Miladu, ako bi još i ona mogla gostovati barem u publici, to bi bilo prekrasno. Da ne bi slučajno na pozornici. Jeste pjevali tada, gospođo Milada? Vrlo rado, Sandro, 28. Ovo je minus meni što sam pozvao Miladu u publiku. Nevi će biti drago. A i meni isto, tako se radujem. Sandro, leti vrijeme, bilo je baš dojmljivo. Gospođa Milada je zasuzila. Jesam, da. A kako ne bi? A još pazi, kad sad najavim pjesmu broj 2 koja je vezana uz tvoju kreativnost, autorstvo, a to je pjesma Tišina. Pa to će sad meni zasuziti. Da, to je stvarno srceparajuće, pogotovo od 12. mjeseca 2023. ili tako. Da. Dakle, da ne držimo u neizvjesnosti naše slušateljice i slušatelje, Tišina je pjesma koju je pjevao Massimo. Točno. Ja sam odabrao snimku iz Arene Zagreb 5.11.2022. Kada je po prvi puta, iako je nastupao u dvoranama cijele regije, Massimo održao samostalni koncert u Zagrebačkoj areni u kojoj publika nije niti slutila da je uoči samog nastupa doznao da boluje od raka pluća, jer je na sceni bio besprijekoran i oduševio 13.000 svojih obožavatelja na koncertu koji je najavio kao dan ljubavi i nešto divno nakon korone i rata u Ukrajini koji ga je podsjećao kao i sve nas na Vukovar. Evo, sad kad se rastanemo, mi ćemo naravno poslušati ovu pjesmu u eteru Radio Nacionala. Tebi, Sandro, puno uspjeha večeras i tvojim dečkima. Pozdravi nam Ljubljanu, reci ekipa s Radio Nacionala, slušajte, to je digitalni radio. Slušali smo ga i putem prema ovama. A je? Ne brini. Jesi zadovoljan? Ja sam prilično upućen. Onda dobro. Da, i u ekipu koja vodi neke emisije na Radio Nacionalu. Znam vaše opredjeljenje po pitanju glazbe i stalno mi je negdje ovako oko ušiju i u samim ušima. Sandro, dragi, velika ti hvala, veliki pozdrav i do slušanja, a možda i susreta u studiju Radio Nacionala. Hvala lijepa, pozdrav Rožo, pozdrav. Ćao. Hvala ti puno na pozivi na ovom lijepom susretu kojeg si upriličio. Hvala tebi što si, usprkos tome da si na neki način napet i mogu misliti u kakvim si sada tenzijama pred to ga je opustilo. Nastup, ali to te koliko očito ga ja sad znam, opustilo. to ga je opustilo. Hvala ti. Sretno. Bog, čao. Pa draga gospođo sestrična. Kako ste me iznenadili, joj, to nisam se tome mogla nadati. Ovo su bile suze radosnice. Ja, apsolutno. Dobro, evo. Ganuće, da. Evo, sad ćemo poslušati, ovo je isto nešto što je ganulo i samog Sandra, a to je sjećanje na Massima koji nas je napustio. Prekrasan tekst koji je napisao Sandro, isto tako glazba, do tebe me nosi tišina, na krilima vremena mjesta još uvijek ima, kada zastanem pitat ću zvijezde koliko me dijeli do tebe i tvojih visina. Kao da je bila, naježio sam se kao proročanska pjesma. Poslušajmo Tišinu i u sjećanju je u našim srcima Massimo. Tako dobro. Gospođo Privora, jel vi kad zapjevate?
Pa zapjevam, kako ne bi zapjevala. A lijepo pjevate, ja sam sad malo ovo, kad ste prisluškivao sam. Da. Hoćete vi jednu storiju sa pjevanjem? Da pače. Dakle, prvi razred pučke škole se to zvalo. U Gundulićevoj ulici i učiteljica nas, tako malo da budemo opušteni, bilo je 12. mjesec, jer neko zna neku pjesmu. A kako smo mi na vjeronauk učili ove božićne pjesme, ja odmah moram biti prva, molim ja, izvoli. I ja počnem pjevati Narodi nam se kralj nebeski. Ona tiho, ali ne, ja znam sve riječi, ne dam se ja smesti dok ja nisam sve otpjevala. to je bilo u ono doba ravno škandalu. Da. Je li vas pitala tko vas je naučio? Pa ne, nije pitala, bilo je jasno ženi. Dobro, okay. To što se tiče pjevanja, da. Pa vidite da i danas ja pjevam, mislim, u društvu zapjevam kako ne. Pa lijepo. Znate što ću vam još nešto reći? Recite. Moja majka je umirala i nije mogla govoriti, možda ni udar je imala. 5 godina je ona bila nepokretna i sad ta zadnja 2 mjeseca je bilo ili da ostane kući pa umre ranije, ili u bolnici gdje su je mogli priključiti na bubrege, na i sve druge aparature i tako uglavnom vrlo teško je komunicirala, a ona je zapravo pjevala, kroz pjesmu je tatu poruke davala i dan prije smrti, odnosno večer prije smrti, ona tati pjeva Bekturjane ko ti skrši grane. Bekturjan to je Jorgovan. Pazite to izgovoriti Bekturjane ko ti skrši grane, a ne može govoriti običnu riječ, ne može izgovoriti. Ali kroz pjesmu je mogla. Kroz pjesmu. I onda mu je pjevala oj drugovi, jel vam žao, rastanak se prima kao. To nije, to je stvarno istina. A sad, na taj Bekturjan, mami je bio sprovod u utorak, ona je u petak umrla, utorak je bio sprovod, ispred kuće jedan Jorgovan, gore metar snijega. I mi odlazimo na sprovod i sruči se taj snijeg na Bekturjan i skrši mu grane. Ostale skršene grane. Ovo je baš... Ne, stvarno je. I ja sam mom sinu rekla koji je hortikulturu završio, rekao sve možeš u vrtu promijeniti, ali Bekturjan mora ostati. Ne diraj ga. Ne. To je zaista, evo, mislim, kako bi rekla, simbolika, ali tako je. Evo. A još ima nešto. Moja sestrična, od rodice naše mame, je bila na specijalizaciji na Rebru. I dolazila je tu i tamo mamu posjetiti. I ona je njoj, veli meni, Smiljana se zove, veli, pa šta to tetka meni stalno jedva izgovori reda mora biti. Ja rekao, Smiljana, kad si je zadnji put posjetila? Pa znaš kako je posao vamo tamo, eto to ti je htjela reći da je trebaš svaki dan doći posjetiti jer zna da si tamo na specijalizaciji. Reda mora biti. To je to što Sandro kaže. Mi smo se naučili da reda mora biti. Znate, da, evo sad to su životne priče, sve od obitelji dolazi. To je polazište. Točno. A onda sve drugo je nadogradnja. I ono što ste nerijetko puta znali naglašavati, a to je da su roditelji jako važni u životu. Apsolutno. Dakle, možemo li poslati poruku na način da se ovi mladi povjeravaju svojim roditeljima? A kom će drugome? 100 puta sam znala reći, meni kad kažete, to ostane u meni i pokušavam pomoć. Ako prijatelju otrčite prije mene reći, on će jedva čeka da drugom prijatelju kaže. Drugi, trećem i tak dalje. Priča se po selu raširi. Roditelj je taj jedini koji može sve čuti. Ima još jedan lijepi aforizam, a to je roditelji vam uvijek sve kažu u lice, ali vam nikada neće govoriti iza leđa. Tako je. I kaže vam istinu, a puno puta to ne može se prihvatiti. Ljudi ne prihvaćaju, ni djeca ne prihvaćaju čuti istinu. A to je jedino ispravno. Na tragu ovoga, kada ste dobili poziv prvog hrvatskog predsjednika, konzultirali ste se s vašim ocem. Je pa normalno. Što je rekao otac? Da se takva jedna, veli kako ti možeš uopće razmišljati o tome da mene pita šta ja mislim. Ako to predsjednik misli da je to dobro za ured, da ne kažem za državu, onda ti tu nemaš šta razmišljati. To se kaže
hvala lijepo, počašćena sam. Nisam to rekla. Odbijanca. Nema kako to. Uopće, znate šta, nije pristojno odbiti ništa od predsjednika države. Niti ovi pozivi na prijeme i to je nepristojno. To je najveća institucija u državi. To se ne odbija. A pa najmo li ovako nešto? I sad, mene kao vrlo brzo će pozvat me predsjednik, to prije toga na razgovor, gospodin Šarinić je prva 2 razgovora vodio. I sad ja uz to čuda šta ću, kako ću jadati samo. Meni direktori otišli na službeni put i moj direktor Mato Čop i tehnički direktor Sertić. Pa ti ću ja sada, oni su gore, a ovi mene od sutra hoće da ja počnem raditi. Ja njima kažem, pa meni direktora nema. Sve ćemo mi to, gospođo, srediti. Nisam ja znala šta to uopće znači u ono doba. I tako su oni bili odredili kao da će Mario Mikolić, ja sam ja pitala šta je s Mario Mikolićem. On će kao ići u diplomaciju za generalnog konzula u Trst i da bi ja to preuzela i da bi ja bila Mario bio meni sjena 2 mjeseca. A meni se samo snoj niz leđa, znam šta sam imala na sebi obučeno. I sad čekam kad ću napraviti ulet, znate, samo su predsjednik i Šarinić razgovarali, a ja pristojno moram šutit, ne? I kad se meni pružila prilika za ulet, ja napravim ulet, ja rekao, gospodine predsjedniče, da li mogu ja nešto predložiti? Izvolite, gospođo. Mogu li ja biti sjena Mariju Mikoliću 2 mjeseca, da ja vidim da li ja to mogu, jer ja sam radila protokol na najvišoj razini gospodarskoj, ali ne na predsjedniku države, gdje su tu posebno još neke zakonitosti koje ja znam jer sam bila u takvim situacijama gdje ste vi bili gost u našoj firmi. I tako je to bilo i to me spasilo. Premda i unatoč toga opreza 95. sam doživjela moždani ishemijski udar i završila kod... Da, ali zanimljiv je, recimo ako bi se sad u tom nekom vremeplovu vratili još godinu natrag, a govorimo o godini 94. Kada ste krenuli na prvi sastanak s predsjednikom Tuđmanom i na njega ste skoro zakasnili. Vi nemojte mi ništa pričati. Ja splaniram da ću s Bukovačke ići preko Brijega gdje nemam samo jedan semafor na Zvijezdi da ne bi slučajno zakasnila. I dođem ja s autom na Jurjevskom i jedan ogromni kamion. Šta ću, mili Bože? Ja počnem moliti Oče naš zdravo. Molitva smiruje. Apsolutno. Dobro. Šta da radim? Da počnem trubiti ljudima, mora tamo to je bilo 8:30 ili koliko. Čekam. Ja sam se tako načekala da sam ja ko bez duše tamo dovezla se, da su mene, kasnije sam ja vidjela koji su oni ustupak napravili. Da su oni mene pustili na glavni ulaz, da se tamo sparkiram i da uletim unutra i dođem gore sva zadihana. Znate šta bi to značilo? Kasnije sam ja znala šta bi to značilo da sam ja zakasnila. To se ne smije desiti. Šta ću vam dalje reći? To se ne smije desiti. Mogu misliti. Ali ono što je činjenica, dakle kada ste prihvatili taj poziv i postali na neki način šefica protokola, protokol nije politika. Ne. Protokol je baš ono šljaka, struka. Kako se to lijepo protokol kaže. Je, i to se treba dobro razlučiti. Protokol je struka. Jest da smo mi okruženi politikom i da mi sagledavamo tu politiku, da mi čujemo tu politiku, ali mi se u to ne smijemo miješati. Naš je posao odraditi jedan program sadržajno i ceremonijalno. Dakle, i gotova priča. Prema zakonitostima. Protokol je rad, ured je institucija. Tako je. I predsjednik je institucija. Apsolutno. Još ćemo se mi dotaknuti predsjednika. Vi ste bili ona stara škola protokola. Dakle, nema stare i nove. Ima, oprostite. Protokol je protokol. U vaše vrijeme, dakle, vi je bio red, rad i disciplina. Pod jedan. I prvi ste dolazili, a zadnji odlazili iz ureda. Sad postoje 2 smjene. Ma kakve 2 smjene? Govorim li nešto krivo? Ne govorite. Onda. Dakle, vi ste radili posao koji nije imao radno vrijeme. Ne. Naprosto ste taj posao živjeli i onda se dogodilo ono što ste na kratko dotaknuli, a to je da ste dobili čak i moždani. Jesam. Nisam kolegicu Šunić preko puta u ured kad dođemo, jedini luksus što bi bio nas čeka naša kava, već na stolu. I sad pijemo tu kavu i ja velim, gospođo, jasno, ja vas ne vidim.
Pa veli, kak ne vidite? Pa ne vidim, ne znam kak ne vidim. I onda su se oni svi uskomešali, vamo tamo da zvače hitnu, a nemojte hitnu od sramote. Ako trebam u bolnicu, vozite me s autom u bolnicu bez hitne. I tak, možda ne udara. I odveli vas kod naše drage prijateljice Akademkinje Demarin, tad je bila profesorica Demarin. Nešto me zanima, kad govorimo o tom protokolu, što vi možete, recimo sad s vašim iskustvom, možete li vi iščitati, recimo konkretno iz rasporeda sjedenja za stolom s predsjednikom, tko je... Pa kak ne bi, ja znam šta me hoćete pitati, zato vam upadam u vaše pitanje. Ne, direktno, dobro. Idemo mi u rogove, apsolutno. Znate što, mi se moramo strogo držati pravila, ali svakako, ako postoji nekakva odrednica koja će nam doći iz kabineta, mi to moramo poslušati, ali to napravi tako da maksimalno bude prilagođeno pravilima struke. To su mali pomaci mogli biti. Ali sad ću vam reći kako. Nas je sutkinja zvala da pita raspored sjedenja na tribinama na jednoj nogometnoj Dinamovoj utakmici kad je bila ona nekakva velika afera sa drogom i nečim. I mi to nismo imali. To je otišlo u arhivu i ja to više nemam. Nismo imali šta dati. Ali ona bi iz toga iščitala neke stvari, znate. Ili recimo druga stvar. Vrlo je diskutabilno od Paddy Ashdowna ona salveta i crtanja granice. To je bio banket koje je kraljica dala za čelnike država koji su došli na to. Ja sam taj program pokrivala. Kad sam bila zamjenica ravnatelja, Mišetić je bio ravnatelj. Jer se obilježavalo se u Moskvi, Londonu i Parizu. I ja sam bila za London zadužena. I dakle sve sam u tančine znala jer sam imala jednog prekrasnog Deltona kapetana koji je bio lijazonac. I ja njemu velim, dajte me molim vas odvedite da ja vidim gdje će to biti, šta će biti. Ja to moram sve upoznati, svaki korak predsjednika. Je, veli, gospođo, to se još gradi. Ja sam arhitekt, vi mene odvedite i samo vi meni recite, ja ću to sebi vizualno sve dočarati. Tako da sam zaista sve te sitnice znala i gdje će se pozdraviti, gdje će biti slikanje sa čuvarom državnog pečata i tak dalje, pa gdje će se onda sa obitelji kraljevskom, pa gdje će onda dočekat kraljicu i tak dalje. I bio je veliki taj banket, prostor za banket. Dakle, mi nismo bili na tome, nego smo bili dole u kripti svi. Niko, samo su oni bili, ni osiguranje, ni pobočnik, niko, mi smo svi bili dole. Ali sam ja vidjela, ja sam Deltona pitala, rekao, dajte molim vas, ko će sjediti za ovim stolom predsjednikovim? Pa ja vam to ne smijem, gospođo, reći. Pa ja rekao, kapetane, pa nisam ja 8 dana došla ranije tu da gledam ljepote Londona, nego da pripremim sve za predsjednika što ću ga izbrifirati. I ja rekao, osim toga ću ja onda u who is who pogledati ko su ti ljudi. I tada je bio i Paddy Ashdown za tim stolom. I ja sam imala taj nacrt stola, sam si napravila. I kasnije kad je ispala ta priča, mene iz kabineta zovu da dam da imam nacrt sjedenja. Ja velim imam. I nisam bila dovoljno pametna da si to iskopiram. I otišao je taj nacrt gore i kasnije ga ja više nisam vidjela. Međutim, tamo gdje je Paddy Ashdown sjedio je praktički apsolutno nemoguće niti na običnoj birtijskoj zabavi komunicirati predsjednik s njim. Jer zna kom se komunicira? 6 osoba za stolom. Pa opet 6 osoba za stolom. A on nije bio u tom krugu 6 osoba, nego je bio 7 osoba. I sad da bi se, prvo nije bilo papirnatih salveta, nego su bile bijele grohtile sa grbom. Ok, i što sad govori nakon što ste nam dali na neki način neko novo? Hoću reći da to ne drži vodu. Dakle, da je to moguća insinuacija? Apsolutno. Ok. Apsolutno. Iz moga vidokruga. A tome ste svjedočili? Svjedočila sam jer znam kako je bilo postavljen stol. Jer znam da su bile palatnene salvete. Jer znam da nije on čak nije imao ni naliv pera. Ovo nisam imao prigode čuti. Ne, pa ja sam to bila i rekla u par navrata. I pokojnom profesoru Miroslavu sam isto rekla. To je moje viđenje. Ok. Sad ćemo se prisjetiti na kratko 12. kolovoza. Da bi predsjednik Tuđman je ipak završio, kad se takve priče stvaraju oko toga, on je najugledniju vojnu akademiju završio.
Da. I da bi on sad išao papirnatu maramicu na kraljičinoj banketu ili šta već. Na salveti, da. Molim vas. Ok. 12. kolovoza 1997. godine, govorimo o drugom predsjedničkom mandatu, doktora Franje Tuđmana i prisegi na Markovom trgu. Zamjećujem jedan detalj, nerijetko puta, a vi ćete to naravno potvrditi, ja mislim da je to nepisano pravilo, a to je da kad predsjednik izgovori tu svoju prisegu i kad krene u potpis, da je taj potpis isključivo naliperom. Tako je. Tako je. Isključivo naliperom. Zato nosimo i bugačicu i da se to upije. I onda se to nalipero I vjerojatno... ne smije se nalipero zaflisati ko što se je kralju zaflisao, to je propust protokola. To je strašno. To se nije smjelo desiti. I kralj vidi Užas. da mu je kaže prst. Ne otkaz, nego zatvor, isti tren. Ne, grozno. I meni je bilo zemlja otvorice, se, meni. A kak je vi ste mogli samo pretpostaviti kako se osjeća. Ne, mene je bilo sram. Mene je bilo sram da se struci to dogodilo. Wow. A dogodi se, uvijek imaš i nekakvu rezervu i probaš prije toga. Ima još takvih nekih trenutaka koje ćemo proći, ali evo, na prvu samo, koja je za vas bila, recimo to tako, najinauguracija? Znači imamo doktora Tuđmana, Mesića, Josipovića, Grabar-Kitarović i Milanović. Gledajte, svaka inauguracija je najsvečaniji čin u jednoj državi što se događa. I to se pomno priprema. I vi ste to pomno gledali i pomno ste pratili? Apsolutno, i tekak. Pomno sam to pratila doli u par navrata kad sam morala komentirati studija. Ali onda sam poslije ja to proučavala bez brige, svaki detalj. Pa gledajte, ovako ću vam reći, ni jedan program, a bilo ih je jako puno, se nije desilo da nije bila improvizacija. Međutim, to je uspjelo onoliko koliko niko drugi tu improvizaciju nije vidio nego recimo struka, ja ili gledajući kasnije programe drugih kolega, ja sam vidjela takve te improvizacije koje su nastupile. I na to moramo biti spremni. Što duže pripremamo jedan program, to će nam manje stresne te improvizacije biti. Pa naravno, to kao i u jazz glazbi. Vrsni glazbenici mogu improvizirati, ali improvizacija nije anarhija. Za improvizaciju trebaš imati znanje i sigurnost. Kompetenciju, znanja i sigurnost. Naravno. I dobro, i tko je, recimo, pokušajte biti objektivni, na top ljestvici najinauguracija od... Pa ne mogu reći, svaka nam je bila zasebna. Prva ljubav se uvijek pamti, jel? Tako je prva inauguracija. Pa druga inauguracija, već smo imali predložak prve inauguracije, pa je bilo lakše osmisliti i konceptualno je bila drugačija prva i druga, jer je bila na Markovom trgu. A ne znam koliko smo, 2000 kristalnih čaša je bilo za šampanjac, tamo podijeljeno ljudima. Pa bravo. Da, tako da velim, sve ima svoje, ne? Dobro. Sad ćemo predsjednica Grabar-Kitarović je to isto, ona je dosta sudjelovala sama u moram priznati da je to bila lijepa inauguracija, poslužilo je i vrijeme i bilo je dostojanstveno, bilo je lijepo, bilo je dojmljivo. Bilo je. Premda sam ja bila, mene su oni uključili u tu završnicu inauguracije i ja sam bila za odabir druge haljine, jer mi je ta haljina bila iste boje kao tapison. Govorimo o onoj plavoj. Plavoj, a bila je ista takva bijela, kasnije imala kad je bio predsjednik Biden. A vi ste to htjeli zamijeniti? Da, ja sam to predložila, nisam ja, ali gospođa je rekla ne. Dakle, najbitnije u čeme će se ona udobno osjećati. Tako je. A ne šta moj arhitektonsko oko vidi. Šefica protokola. Ne, pa ne, nisam ja, tad sam ja bila... Ne, ja to tako samo kažem, metaforički naravno. I tako vas ja doživljavam kad god se vi negdje pojavite u takvim prigodama. Što se tiče predsjednika Milanovića, mislim da je veliki propust napravila Radojka u svom nastupu i u svom izgledu. To je shvatila kao svoj koncert, a ne kao inauguraciju. Ne kao izvođač himne na jednoj najsvečanijoj
Govorimo o Josipi Lisac. Josipi Lisac. Da, da. Rekli ste Radojka Šverku. Radojka je predivno otpjevala na inauguraciji, vrlo dojmljivo na inauguraciji od predsjednice Grabar Kitarović. Da, ne. Govorimo kad Radojka zapjeva sa svojim glasom, pa to je... Ne, znate što, to se ne smije desiti. To je rekla bi i kažnjivo, da ne kažem da je neprofesionalno. Pa, imala sam zapravo poriv kad sam komentirala inauguraciju od predsjednika Trumpa prvu i kad je Lady Gaga pjevala. Ja sam rekla, ovako se himna pjeva. Lady Gaga je sigurno veća zvijezda od naše Josipe Lisac, koja ne kažem da u našim okvirima nije velika zvijezda, je. Ali to nije bio njezin koncert. Sa onakvim crvenim šeširom, onako napadno obučena, uz skromnu, naša prva dama je izgledala, ne znam, kako bi vam rekla, bila elegantna, divna, decentna. A ova je bila ekscentrična, ne može to biti na takvom događaju. Na svom koncertu, da ste njena vi bili, 4 zida, ne bi. I pitala sam ja svoju kolegicu koja je ostala za mnom, ja rekao, si ti bila na probi? Generalno, veli nisu dali, pa kako si mogla dozvoliti da ne dadu? Trebala si biti. No dobro, ta i vele, sviđao se Milanović. Međutim, ako vi idete uspoređivati slike, ja sam ih ne znam koliko puta gledala, kad je ona počela pjevati Arlauka, da tako kažem, za tu prigodu, nije to koncert u koncertnoj dvorani Lisinski ili još neka u kazalištu ili bilo gdje, nego na inauguraciji. On je ovako zastao, samo spustio pogled, zakoluto očima i spustio pogled. Gospođa Privora sa svojim iskustvom je sve skužila. Pa ne znam koliko sam puta to prevrtila. Znate što ću vam reći? Bolilo me i samo sam čekala kad će doći kraj. Znalci kažu da je tu bilo i u aranžmanu nekakvih preinaka, što ne smije. Zakon je rekao kako himna izgleda i kako. Sad kad smo već kod zakona, mi ćemo naravno nakon jedne pjesme, koja je u stvari na neki način prigodna, najavljuje temu o kojoj ćemo malo prorazgovarati. Naime, riječ je o pjesmi pod nazivom Zastave. Parni valjak je u igri, pa ćemo malo o ovim državnim i predsjedničkim obilježjima. Može, gospođo Privora? Kako ne bi moglo? Ajmo onda, Zastave i Parni valjak. Tako dobro. Parni valjak, Zastave. Pjesma koja se ističe snažnom porukom o ljubavi i postojanosti usprkos životnim izazovima. Refren ljubav se ne predaje, vjerujem složit ćemo se, naglašava tu ideju da ljubav ostaje trajna sila koja nadvladava poteškoće. Prvo tako. Eto. Ono što smo obećali, to ćemo sad i ispuniti. Dakle, Zastave kao pjesma su bile u uvodu ono što ćemo malo prorazgovarati. Dakle, imamo ta državna obilježja, a to su zastava, grb i himna. O himni nećemo više, to smo već... smo rekli sve što smo imali reći. Sve što je trebalo, to smo rekli. A to su obilježja Republike Hrvatske, kojom se, inače tako naravno i u cijelom svijetu, izražava pripadnost... I lenta predsjednika. Pa o tome... To je zakon. Kako se zakon zove. Pa doći ćemo mi do lentice. Pa dobro, niste je nabrojali. Pa da. Pa sam si mislila da ste se možda zaboravili. Nema šanse da zaboravim. Kad se ne upotrebljava, onda zaboraviš. Ja sam čak htio predložiti da recimo ovi predsjednici, ako prihvate lentu, neki nisu prihvatili, da možda zapjevaju Moja lentica umjesto moje zastave i tako. Ali zastave smo, dakle, percipirali. Navodno postoji protokol postavljanja zastava? Ne navodno. Postoji protokol, dobro. Red prvenstva isticanja zastava. Dobro, gospođo Privora, shvatio. Je li točno da se zastava vijori samo kada je predsjednik na Pantovčaku? Predsjednička. Aha, da. Da, i to smo mi fingirali kad je pred Oluju. Fingirali da predsjednika nema u uredu, jer je kao on bio i na Brijunima, međutim on se vratio. Nije bilo zastave. Zastava se spustila. To sam vas htio pitati. A veleposlanici su svi dolazili, ali su razgovarali sa Šarinićem. Kužim, jer ne bi baš bilo lukavo da onima koji nešto smišljaju, a smišljaju neke opačine... One se dižu, ne znam kako sada, dižu kad predsjednik kolni ulaz prođe, onda se zastave dižu. Kad ulazi? Tako. U kompleks? Tako. Super. Pa to isto kao i... Unutarnje one zastave. Govorimo o onim zastavama unutra ispred onoga platoa. Sad ćemo o ovoj vašoj poslastici, o lenti. Dakle, lenta je predsjedničko obilježje... Dakle, ajmo mi zastave.
Dobro. Prema redu prvenstva desna strana je počasna strana. Određujemo je tako da se zastavama okrenemo leđima i onda je desno zastava višeg ranga, a lijevo zastava nižeg ranga. Ako se radi o 3 zastave, onda je hrvatska zastava uvijek u sredini. Nigdje drugdje. U sredini. Na primjer, to pravilo desne strane, onda kad država gost dolazi, mi tu desnu stranu dajemo zastavi države gosta, onda ide hrvatska zastava i recimo zastava sada Evropske unije, jer je to hrvatska zastava i zastava Evropske unije paket zastava. To su sad naše 2 zastave, jel? Da, cijela je to nauka. Ne, to je cijela nauka. Cijela je to nauka, da. Malo mi vuče na autoškolu. Sad kad vi hodate gradom, onda ćete vidjeti kako su krivo istaknute zastave, što je kažnjivo. Jer komunalno redarstvo ne radi svoj posao. Jeste upozorili? Ma kako ne, moji studenti su pisali pisma. Pa dugo je bilo na ministarstvu obrazovanja tu na Sveticama, ne? I gradonačelniku su pisali isto. I sve, mislim. I nitko to ne doživljava. A šta da kažem? Dobro, pitam. Znate šta se zna desiti, recimo? Ja koji put znam kako se vozim autobusom pa na Ruđer Bošković, pa vidim da su krivo zastave istaknute. I onda sam jednom prigodom u glazbenom zavodu je bilo jedno događanje i tamo je bio ravnatelj Ruđera Boškovića. Na koncu, kad je sve bilo gotovo i tako, on se nešto tamo isto ko pozornice zadržao i ja se njemu predstavim, ispričam i rekao, prostite što zloupotrebljavam vaš trenutak ovdje, da vam skrenem pozornost na nešto što će vam, ja vjerujem, biti u konačnosti drago, a to je da na tako važnoj instituciji zastave nisu istaknute pravilno. Pred vašim institutom? Da. Na Voćarskoj onoga? Da. Dobar. I ja sam to njemu rekla, sutradan se ja vozim promjene zastave. Aha. Ali kod onih tehničkih osoba koje to kasnije kad su se istrošile zastave, jer isto tako istrošena zastava ne smije biti istaknuta. Onda se promjenu zastava, on je opet postavio i sad opet krivo su postavili. Pa ne mogu svakih 5 minuta. Pa mogli bi opet malo, dobar dan. Dobro. Okay. Da. Ajmo, evo, baš me zanima ovi neke zanimljivosti, da ne kažem bizarnosti vezane uz lentu. Mm-hmm. Dakle, lenta je predsjedničko... Ne, ja imam neke bizarnosti iz tih raznoraznih reakcija na lentu. Dobro. Dakle, lenta je predsjedničko obilježje i znak predsjedničke časti. Potpisujete, gospođo Privora? Tako piše u zakonu. Dobro. Dakle, predsjednička lenta je znakovlje Hrvatske također. Postoji, to sam malo proučavao, zakon o lenti. Tako je. Članak 26. nosi se za Dan državnosti, za predaju odlikovanja, akreditiranje veleposlanika i tako dalje. I za vrlo važna događanja. Sad ovako. To je svakako inauguracija. Ono što mene zanima, gospođo Privora, ovi neposlušni momčići. Zašto recimo predsjednici Mesić i Josipović nisu htjeli nositi lentu? Ne znam. Mesića znate zašto nije htio. Ne znam zašto nije htio, ali nije htio. Ja sam rekla, ali kršite zakon. A on je meni rekao, kršim ga ja, ne kršiš ga ti. I neću lentu. A zašto je imao averziju prema lenti? Ne znam. Ja ga nisam nikad pitala. Nije protokol da pitam zašto ima averziju na nešto. Distanca ipak nekaka mora biti. Ja neću. Meni je zakon. On je to meni rekao, to je meni podzakonski akt i to je to. Je li točno da se lenta ne nosi na kaput? Pa ako mogu na to ne odgovoriti, jer ja sam tu izjavu dala, pa bi onda iza nje stajala da se ne nosi. Ok. Ali da se bi izbjegla, jer predsjednica je obećavala da će imati lentu. I sada u tim pripremama i u najboljoj namjeri su dolazile sugestije da ju nema, da ju ne stavlja. Neću ulaziti zašto. Biće hladan dan ili ne. Znalo se je outfit koji će imati. Dobro. Dakle, prihvatila je te sugestije i te, ajmo reći, pritiske da ju ne nosi. I sad da se ja smislim kako opet da se održi riječ, onda smo izmislili tu kutiju paklenu u kojoj je bila lenta i onda je
tu lentu predala predsjednica Ustavnog suda predsjednici tamo na Bini, ako se sjećate. Da, točno. Evo, to je taka simbolika bila. Znači, nije... Pokušali ste to pomiriti na neki način. A mora se. Mora se. Okay. Pravila struke maksimalno uokviriti. Evo, još nešto vrlo kratko bih vas molio, a to je kad je predsjednik Josipović davao prisegu. Tu se, kako bi rekli naši susjedi Slovenci, dogodila jedna napaka. Se slažete? Da. Evo tu gdje je Sandro sad u Ljubljani, napaka, naime, po vašem mišljenju je predsjednik Josipović trebao ponoviti prisegu. Ali u Saboru, recimo. Ne, zašto u Saboru? Pa sutra dan. Pa ne, pa mogao je u svom kabinetu nakon toga predsjednik Ustavnog suda otići gore i on mu ponoviti prisegu. Da li se to desilo? Neću reći. Dobro, ali slažemo se da se dogodilo to što se dogodilo. Ako je predsjednik Ustavnog suda, dvije su varijante, ili da je on ponovio bez nas, ili je predsjednik Ustavnog suda donio zaključak da je to takav mali lapsusić, da je prihvatljiv. Da je ajmo reći da je onda prisega predsjednik Ustavnog suda prosjerio da je to kikiriki. Niš kikiriki, nego se vjerojatno opet prilagodio se situaciji u pravilima struke. Ok. Ono uz što ste zasigurno emotivno vezani, to je počasno zaštitna bojna. Dakle, bijele i crvene povijesne odore i međunarodno vojno hodočašće u Lurdu. Bili ste? To sam bila. Platila sam si to vojno hodočašće i to je nešto posebno. To treba doživjeti. To treba doživjeti. To je nešto prekrasno. Nas je bilo 1800. Mi kad smo kroz Lurd hodali do svetišta, pjevalo se Mi smo garda Hrvatska, srca su nam junačka, da. I onda su svi htjeli da dobiju oni te riječi, ali riječi nisu dobili, ali su dobili glazbu. Mi smo garda Da, sve je kroz to, to je to. Predivno je to bilo nešto. Sad ćemo mi I oni u tim crvenim, oni su bili takva atrakcija u tim odorama. Navodno zajedno s Ircima. Irci su uz nas, sa svojim gajdama, mi smo bili, oni s jedne strane senzacija, mi s druge, a ovi drugi su bili Možemo li samo malo osjetiti te atmosfere? Budi dobar, Krešice, pusti nam malo da osjetimo taj Lurde i Mi smo garda Hrvatska. Evo, poslušajte, stvarno autentična snimkica. Ja doživjela. Evo. Da. To je to. I tako 2 puta na dan. Pa da. A publika je svi na prozorima, svi su okolo špalir. I dajte nam tekst. Ja nisam ne daju. Glazbu može, koračnicu, ali tekst ne budete dobili. Ne budete dobili. Nema šanse. Super, evo tako ide humpa, cumpa. Ne, to je jedan ponos, znate, osjetite jedan ponos, jedan ljubav prema zemlji i jedno poštivanje. Zanimljiva je priča kako je došlo do tog međunarodnog vojnog hodočašća u Lurdu. Gospođo Privora, negdje iza Drugog svjetskog rata, dakle to je bila 48. godina, zajedno su se našla 2 vojna kapelana, jedan francuski, jedan njemački, i postavili jedan drugom pitanje: možemo li mi, kompa, nešto učiniti da se naši narodi koji su u ovom stoljeću 2 puta ratovali jedni protiv drugih približe miru? I uz dopuštenje svojih pretpostavljenih počeli su okupljati grupu vojnika Francuza, a ovi naravno grupu vojnika Njemaca, i zajednički hodočastili majci u Lourdes. To je tako trajalo 10 godina, da bi prigodom 100. obljetnice ukazanja u Lourdu, a to je bilo 1958. godine, predstavnici drugih naroda postavili pitanje: zbog čega i mi ne bi hodočastili sa svojim vojskama u Lourdes? Očito je dakle bilo potrebito naći se oko neke zajedničke ideje, kao što je to nerijetko puta u životu, zajedničke osobe koja bi pomogla da se ne ulazi u ludosti rata u koje smo ulazili u prvoj polovici 20. stoljeća, i tako je započelo i službeno međunarodno vojno hodočašće u Lourdes. Eto, interesantno. Eto, gospođo Privora. Hvala. To je to. Hvala, uvijek je lijepo nešto saznati. Da.
Ali ono što se treba reći da mi smo jedan od nositelja od toga vojnog hodočašća. I recimo kad se moli molitva Zdravo Mario, svaka 7. je na hrvatskom. Od svih zemalja. Lijepo. Da. Od 2004. godine ste u mirovini. Točno. Je vam teško pala mirovina? Ne, dapače, ja sam htjela. Ja sam htjela mirovinu. Ma da? I to je isto zgodna storija. Ja sam cijelo vrijeme govorila kad dobijem unučad da kad postanem baka da ću otići u mirovinu. To mi je nekakva predložak života mog bio. Onda kad je moja kćer rodila prvu moju unuku, nije bilo moguće to ostvariti jer sin mi nije završio fakultet, nije se oženio. To su dvije životne točke koje imaju prioritet. Jer kad odeš u mirovinu, onda ti će kući propalo, niti ćeš moći svadbu napraviti, niti ćeš moći zaposliti dijete, niti pomoć mu da starta u životu, oženit se i tako dalje, ništa ne možeš. Tako da sam ja onda ostala, ali i kćer je rekla, ma kako, pa ne trebaš, sve smo organizirali i tako dalje. Dapače, bio je službeni put u Kinu i on sam rekla, ja neću ići u Kinu, ja ću ostati tu kad rodiš da ti budem, ma ne, niti govora, uglavnom tako, evo. I, no dobro, unučad su se rodila, sin se oženio, sredio i onda sam ja predsjedniku jedan dan je bio je Božinović je bio chief of staff i znači chief of staff bi bio predstojnik ureda. I pozivao je sve voditelje da snimi situaciju koju je zatekao u uredu. I tako sam ja otišla sa tim elaboratom cijelim o protokolu i o sveme. I onda u toku našeg razgovora on meni veli nešto se priča po uredu da vi kanite ići u mirovinu. Pa veli kanim. Pa kada? Ja rekao od sutra. To je izletilo iz mene. Pa kako od sutra? Pa moram ja predsjedniku reći. Vi je rekao. Ne. Ja mu moram reći. Mene je predsjednik postavio, niste me vi postavili. I ja sebe najavim u 4:30 jer u 5 je već imao program. I dođem gore i uđe veli Miladinka šta je? Pa velim predsjedniče nešto bi vam željela reći. Pa šta ti je neko stao na žulj? Ne, ja rekao nešto vam trebam reći. Ajde reci. Samo žuri se, znaš da imam problem. Znam, ja rekao. Ja bi od sutra išla u mirovinu. Ajde sjedni. Ja sjednem. Pa kako sad u mirovinu na jedan puta? Pa ja rekao, vi znate da ja koliko već dugo govorim da hoću ići u mirovinu. Pa danas ću, sutra ću, pa ovaj razlog, pa onaj razlog. Evo sad sam odlučila da bi ja od sutra išla. To mi je isto ja rekao kao i s vašim pušenjem. Kad ste govorili danas ću, sutra ću, vam tamte, niste prestali. Kad ste rekli sad ću, onda ste prestali. Je li tako? Nije ti niko na žulj stao? Nije. I sad, a ja kad sam ulazila unutra rekao bit ću hrabra i neću se rasplakat ko sad Sandru. I veli, ako je tako, ja ti neću stajati na putu. Bila si mi dobar radnik. Kad je on to izrekao, meni su suze ovako horizontalno išle. Ja ni maram mi se ni ništa. On mi daje svoje one papirnate, a zna da mora imati platnenu, ali zabadava. I tako je to bilo. I to je bio I gotovo. Ja sam neka jedini uvjet imam da odradim godišnji odmor koji godinama nisam imala. I tako to jesam. Ali da se mogu zapravo uredno spremiti, predati i tako dalje. Feštu napraviti. Jasno da. Sve sam pozvala, svih 5 novinara koji su bili tamo dežurni. Sve čistačiće, sve. Vi jako volite ovaj pojam event, recimo. To je vama. Obožavam, to je nevjerojatno. Dobro, nećemo o tome. Ok, dakle, postoje događaji, dakle, zaboravit ćemo na evente. I to kakvi različiti događaji za koje ima za svako. Evo, ja ću se dotaknuti jednog od tih različitih, evo, jedan od njih na kojem ste bili angažirani i tu su mi rekli da su vas upamtili na Dubrovačkim ljetnim igrama, žene koje su radile tamo. Dakle, Dubrovačke ljetne igre, odjevanje. Zrinka Vrabec Mojzeš mi je to rekla.
A to je, kaže, nećeš vjerovati, bila je stvarno visoka temperatura, Pa dakle, kao što i priliči dubrovačkim ljetnim igrama. I kaže, mi smo došli obučene u haljine bez rukava, bez čarapa, s cipelicama koje su imali otvorene prste naprijed. Kaže, savjetnica predsjednika. Kad se pojavila gospođa Privora, Kad se prikazala. kad nas je pozvala, mi smo podhitno morale obući prikladne haljine, čarape, cipele. To je odredila gospođa Privora. Dužina haljine Chanel. Najkraća je Chanel. Vi čak volite da je to ispod koljena. Samo pokrit ga. Da. Ima nekoliko žena koje se na neki način apostrofiraju kao top po stilu. Dakle, kad govorimo o nekom poput princeze Kate Middleton, španjolske kraljice Leticije, dakle, supruge kralja Filipa VI, koja je po mnogima najljepša, ali i najbolje odjevena članica kraljevskih obitelji. Pa onda recimo jordanska kraljica, ranija supruga Abdullaha II, suverena samo tako Hašemitske kraljevine Jordan, to imali ste prigode upoznati. Ona je po općem mišljenju jedna od najljepših žena na svijetu, koja utjelovljuje savršenstvo stila. To sve potpisujete? Potpisujem. Dobro. Uz to je i vješta diplomatkinja, predana aktivistica, čiji rad pokrivate jedan široki spektar ciljeva i tako dalje. Jedna savremena žena. Da. Je li točno da protokol odijevanja ne želi u tim prigodama vidjeti da se netko od nas, ajmo reći, smrtnika, da ne kažemo patuljaka, obuka u crveno? Gledajte, ovisi o kojem se protokolu radi. Ako tu ciljate na protokol u kraljevskim slučajevima, dakle, kraljici se ne odijeva crvena boja. Pošto se ni papi ne odijevaju euharistijske boje. To se treba znati. Znači, to treba znati i osoba koja treba nešto na sebe odjenuti, a i osoba koja je kreira to što će ona odjenuti. I to u pravilu dolazi do sukoba, do nepravilnosti. I onda kad ja to kažem, onda ispadne škandal. Ima nešto gore kad vi kažete, recimo, našim damama, ovo je sad već etabliraniji. Pa za našu damu sam i rekla, pa onda me ta prva dama više ne pozdravlja. Ne, zato što sam otkomentirala, ali to se može isto vidjeti na televiziji. Kako je kraljica nju 2 puta očima odmjerila. Ti si meni došla a nije bila ačik crvena. Dobro. Nego je bila, ne može ni jedna ni asta crvena. Onda su to bile jako velike polemike, ne znam kako je ta uopće vijest procurila prije nego što je bila na televiziji. Onda se interveniralo iz ureda da protokol im je rekao da ne smije crno. Pa zna se da ne smije crno. Zato što kraljicu je podsjećalo na smrt. I to se zna, ali se isto treba znati da se ne može ni crveno. To je rezervirano za njih, za princeza može. Koji su to sve detalji, gospođo Privora? Kraljevska princeza može. Ajmo se spustiti sada ono što se kaže na zemlju. Dakle, ajmo ući recimo sad, da li u crkvu ili na neki koncert. I sad gospođa Privora vidi žene koje sjede prekriženih nogu. Bože mi prosti. Šta, Bože mi prosti? Da. Dakle, u vjerskom objektu se ne oprostite, dame, ovo slušajte pažljivo što vam kaže gospođa Privora. U vjerskom objektu se ne sjedi prekriženih noga u koljenima. Dobro. Ako baš ne mrete ravno sjediti da je skočni zglob u skočni zglob, koljeno uz koljeno, onda možete skočni zglob, dole možete u skočnom zglobu prekrižiti noge. Ali ne u koljenu. Ali do skočnog zgloba nema križanja nogu. Ne, to apsolutno. Što bi rekla gospođa Privora, to nije niti zdravo, a nije ni pristojno. Nije pristojno, ne. Dobro. Apsolutno. Sve ovo slušajući vas, sad će naravno žene reći... I onda mi sjedimo u vjerskom jednom obredu. Ja u drugom redu. U prvom redu neću reći ko sjedi. Noga preko noge. Onda još gore, to je sad pošast nastala. Najedanput je nastala pošast s vodom. Kako smo mi mogli odrađivati programe od sat ili 2 sata, a da nismo pili vodu za tog programom? Svakom oni stave flašicu vode pokraj njega. Pa molim vas lijepo, pa u prvom redu visoko rangirane osobe sjede. Pa neće sad, pa uzmu. A ja velim, neće valjda sad uzeti pa popiti vodu. Pa to je, ona baš uzme. Pa to je, to se desi. I onda onda nemam papir, uza se pa pišem osobi iza, posudim papir, ne smije piti iz počice. Pa onda vidim kako se samo zacrveni ovako.
drugoj pišem ne nogu preko noge, pa se sva zacrveni. Ali joj je to drago, razumijete? Jer naprosto o tome ne razmišlja. Nije njima lako, gospođo Privora, kad vi stalno imate osjećaj pa nije, mislim, ali da vas netko skenira. Pa to je za njihovo dobro, je to prvi red. Šala. Okay. Bilo kako bilo, slušajući sve ovo. Naprosto koji put se ne mogu opustiti, pa najbolje mi je da sjedim doma. Ja iz svega ovoga mogu iščitati da je nama muškarcima ipak lakše što se tiče oblačenja. Ajmo reći. Dobro. Iako imate vi naravno i svojih nekih percepcija kada dođe ljeto u grad, pa kad vidite ove momčiće kako idu u japankama, pa recimo u kratkim hlačama. Pa danas me taksista vozio u kratkim hlačama. I što jeste mu rekli što? Ne njemu, nego sam napisala kome trebam napisati. I žvako kaugumu, cijelo vrijeme žvako kaugumu. A kad vidite taksistu, ne samo taksistu naravno, nego nekoga... Ne može, to ne može, on vozi mušteriju, pa ne mre žvakat kaugumu. Ne mre imati kratke hlače. Bome, točno. Poderane traperice, to obožavate? Ja, to sam ja mojim studentima znala reći. Kad dođu studenti fino u trapkama. Su znali kad je ono bilo moda tamo negdje 2006. ili koje, ne. Znam da su to jako skupe bile. I sad one meni tako poderane to su unikatne poderotine. I onda sam ja rekla da se jedno razumijemo. Na moja predavanja tako odjeveni ne možete dolaziti. U Tkalčićevu, u kafić, možete sa društvom da vam hormoni kroz te rupe izpadaju. Ali ovdje ne. Bravo. Ja sam išla na onu šok terapiju. Znate da to upamte pa... A došao moj unuk. Meni. U poderanim trapericama. Gdje si pao, jadna ti sam? Mislila sam ja da je on pao. Baka, to ti je sad moderno. Pa ko ti je to kupio, mama? Pa rekao, gdje je mozak bi da ti poderane hlače kupi? Novce za to poderano da. I šta unučiš? Baki ne možeš dolaziti s tim. Ne? I nije dolazio? Ne. Pa baka je svaka čast. Ne, moraš od doma naučiti. Hoćemo sad predahnuti uz jednu lijepu pjesmu. Da pače. Volite navodno Gabi Novak? Je. Evo, sad ja sam odabrao za vas pjesmu pod nazivom Hvala ti živote. Divno. Dakle, Gabi Novak, hrvatska obrada poznate pjesme Gracias a la vida, to sam malo pokušao na španjolski reći, čileanske kantautorice Violete Paré. Tekst na hrvatski je prepjevao Arsen Dedić, stihovi pjesme izražavaju duboku zahvalnost životu. Na svim, vi se zahvaljujete životu. Apsolutno. Na svim darovima, uključujući vid, sluh, svaki dan se Bogu zahvalim hrabrost, za emocije. Život. Da? Stvarno? Da. Hvala ti na daru današnjeg dana. Pa onda je ovo prava pjesma za vas. Apsolutno. Hvala ti živote, ajmo. Tako dobro. Gospođo Privora, kako je vama? Je li vam tako dobro ili? Meni je jako ugodno s vama, skoro da bi svaki dan dolazila, ali ne mora ići u eter. Hvala vam. Pa dobro, možemo malo tu radost podijeliti s našim slušateljicama i slušateljima. Sad ćemo ovako brzo proći kroz nešto što je, naravno, čemu svjedočimo i što je neminovnost iz dana u dana. To su tehnološke promjene koje su proširile vjerojatno i kulturu ponašanja u tom segmentu. Za koliko treba odgovoriti na Facebooku po mišljenju gospođe Privore? Na Facebooku nema granice kad na nešto lajkate ili... Ali ako vam je netko poslao poruku na Facebook... Ne na Facebook, nego na... Ne, ja govorim o Facebooku. Da. Konkretno u roku od koliko bi trebalo odgovoriti. Ovako, ako je na Facebooku, vi ne morate otvarati uopće svaki dan te poruke. Dobro. One e-mail poruke se bi trebale u roku 24 do 48 sati. Međutim, prvo meni se desi da u tom vremenu ne odgovorim, ali onda naravno, ali odgovoriti se mora. Kad odgovorim, počnem najprvo sa isprikama. Jer ako jedan propust namjerno učinite, onda se ispričavate. A ako ga učinite nenamjerno, onda kažete oprostite. Da namjerno učinim, ispričavam sebe. Onda se ispričavam i onda odgovorim. I onda krene ono što je pjesnik htio reći. Okay. Jer, znate, nemaju svi kontinuirano otvoreno računalo pred sobom i tako dalje. Dakle, to ide u nekim vremenskim intervalima, a onda kada se otvori Facebook i ukaže poruka koja je već stara nekih 48 sati, dobro, sve mi je jasno.
približava se Uskrs. Oprostite, samo da hoću reći, zato što Facebook ne spada u poslovni dio komunikacije. Da, jasno mi je. A e-mail je poslovni dio komunikacije. Ovo će sad biti vruće, činjenicom da nam se približava Uskrs i kreću čestitke. I sad naravno SMS čestitke. Ja ću vam hrabro izreći kako i na koji način ja to radim. Mislim, prihvatio sam tu činjenicu da se u tom digitalnom svijetu šalju SMS čestitke, ali inzistiram na tome i stvarno uložim i truda i vremena da budu s personaliziranim porukama. Zašto to ne bi? To je ispravno. Okay. I to ja draga svim obitelji studentima... ta i ta, dragi prijatelju taj. Personalizirana. I to ja kažem, velika pogreška je na seminarima, sad sam ga imala nedugo, prošli tjedan, na seminaru uvijek skrenem pozornost na to. Da one srce drapateljne što operateri vam ponude poruke, pa svima u meni se pošalje, to je uvredljivo. To je uvredljivo. Ja najrađe blokiram uopće te ljude, niti dalje kontakte. I oni videi sa zečićima kako skaču. Užas. Dakle, personalizirana poruka je zamijenila čestitku ovu. Apsolutno, da. I to je u redu, ali ako opet sastavimo jednu čestitku i opet pošaljemo svime, bez dragi ta ili poštovana obitelji ta i ta, to isto nije ispravno. Sad, još nešto što me zanima, gospođo Privora. Kad već govorimo o poslu kojim ste se tako zdušno bavili, kojim ste se posvetili, koji je bio vaš život. Dobar diplomat, to je zasigurno točno, ne pokazuje emocije. Da. Emocije treba kontrolirati. Ili, ajmo reći, ne vidljivo. Dakle, nije totalno neemocionalan, ali svakako pritajeno, ne? Može se i nasmijati, može tko je se začuditi u nekakvom trenutku, ali u razgovoru i u tome on mora sve te emocije staviti sa strane. Što bi na neki način mogli reći da su, ne znam, emocije dobro odrađeni posao. Apsolutno. Kontrolirate emocije. Apsolutno. Ovo me zanima. Evo recimo na prvu ovako, kad vas pitam, tko je bio najveći kuler? Isto jedna lijepa domaća riječ, ali da. Od ovih diplomata s kojima ste imali prigode se susretati. Pa ne znam, ovi diplomati, gledajte. Jesu to Englezi, jesu to Njemci, jesu možda Rusi? Ne, Rusi su, kod Rusa se malo diktatorstvo osjeti. Je? Da. Recimo, rekla bi Englezi, da. Ipak. Rekla bi Englezi. Rekla bi i Francuzi. Ma da. Da. Super. A tko je bio recimo od te ekipice u onom dijelu najvećih džentlmena? Gospodina. Ne bi nikog izvojili. Jednakost u tretmanu istog ranga. Dobro, ovo je zakon kod protokola. Ovo je sad diplomatski jako. Nemojte me navući na tanki led. Jednakost u tretmanu istog ranga, to je zakon za protokol. Dobro. Proletjelo je ovaj dio onoga što me je zanimalo. Zasvirat ćemo jednu jako lijepu pjesmu. Vi volite Zvonka Špišića, također. Recimo Trešnjevačka balada. Dakle, to je jedna od najpoznatijih pjesama Zvonka Špišića, legendarnog zagrebačkog kantautora, skladatelja i pjesnika. Pjesma govori o svakodnevnom životu na Trešnjevci, nekadašnjem radničkom kvartu. I to ide sve lijepo kroz prizmu ljubavi, sjećanja i jednostavne ljepote običnih trenutaka, a tekst evocira slike tramvaja, starih uličnih svjetiljki i vedrog duha stanovnika kvarta. Krasno. Ajmo se vratiti u ta neka davna vremena. Lijepa vremena. Je. Tako dobro. Gospođo Privora, zdravlje služi, hvala Bogu. Hvala Bogu, služi malo. Jesam raštimana, ali idem sad na fizikalne terapije. Ma dajte, gdje idete? U Ariteru, tu prek puta. Ozbiljno? Je. To sigurno imate štelu neku. Apsolutno. Oni imaju mene štelu, ja imam njih štelu. Što vlasnica je u igri? Vlasnica je jedna predivna osoba. Ko je vlasnica? Arijana Hegedić. Ma da. Arijana? Arijančik Arčik. Vi ste vlasnica Aritere, Arijana Hegedić Došen. Ja ću poluditi. A čujte. Pa to je. Pa lijep pozdrav, gospođo Hegedić Došen. Ona je moja spasiteljica. Ne samo za koljena i to, nego i za potresne situacije.
Našla to? mi je, Kako to mislite? Meni je kuća stradala u potresu da sam se morala iseliti. I onda nisam imala ni majstora ni ničega i Arijana mi je pronašla majstora vrhunskog. Pa, gospođa Hegedić... A ne samo to, nego mi je i garderobu svu uzela gore kod njih u prostorije da ih Pa to je sklonim. prijateljstvo samo tako. Gospođa Hegedić Došen, dobrodošli na Valove Radio Nacionala. Divno iznenađenje. Dobar večer. Dobar večer. Lijepo je vidjeti vas i ono što me naravno zanima, od kad već datira to vaše prijateljstvo, kako je došlo do njega? Pa eto, već dugi niz godina gospođu Miladu sam upoznala kroz jednu našu zajedničku prijateljicu. Tada kad sam ju upoznala, znala sam samo da je istaknuta stručnjakinja u području državnog protokola, te da je godinama obnašala dužnost šefice protokola u uredu predsjednika. To je zadivljujući posao. Znala sam već tada da se radi o iznimnoj ženi koju sam imala sreću upoznati. Je li gospođa Milada stroga žena? Molim? Da li je gospođa Milada Privora stroga žena, autoritet? Imate li tremu ili oni koji su konkretno na nekom događaju ili u pripremi nekog događaja kad se ona pojavi, osjeti se ta energija? Tako je. Tu sam njenu osobinu i priliku iskoristila za jedan naš događaj koji je meni bio od iznimne važnosti jer smo organizirali obljetnicu rada 20. godinu obljetnice rada moje bolnice, specijalne bolnice Aritera. Meni je taj događaj bio iznimno važan da sve bude dobro i lijepo organizirano, pa sam bila slobodna gospođu Miladu zamoliti za pomoć, budući je ona u tome neprikosnoveni autoritet i žena koja zna točno što i kako treba. Tako da je naša proslava ispala u hotelu Esplanada prekrasno. Bilo je sve onako kako sam ja priželjkivala i vječno ću joj biti zahvalna na toj pomoći. Hvala. Gospođa Privora, evo, Arijana. ovo je idealna prigoda da možda još nešto vi kažete svojoj dragoj prijateljici. To je jedna emotivna veza, iskrena i bez zadrške, što bi rekla. Kad mi u jednom momentu su meni, najedanput ne znam šta mi se desilo, otkazala koljena, nisam mogla ni hodati, ni dignuti se, ni ništa. Ja sam nju nazvala na telefon, ona je došla, odvela me je na snimanje koljena i tak dalje, sve to. Ko bi to napravio? Niko. Samo ona. Samo bi to Arijana napravila. Meni je čast da sam bila u prilici odraditi ono što ja najbolje radim. Pacijenata, pogotovo iz područja koje je moje područje, i zaista je to jedno krasno prijateljstvo koje traje godinama. Rekla bi da gospođa Milada ima izuzetnu snagu i otpornost i ta njena sposobnost da bez obzira na sve izazove u životu ostane pozitivna, doista me kao ženu inspiriraju. Uvijek se čujemo kad mi treba jedan glas životnog iskustva, jedne zrele i iskusne žene od koje itekako mogu učiti. Hvala, Arči, hvala. Evo, ja sam tu. Može svaki dan, nema problema. Gospođo Privora, ovo složit ćemo se, ovo je na neki način stvarno šećer na kraju. Pa to mi je tako iznenađenje predivno. Počeli smo s prvim iznenađenjem vašim Sandrom i sad... Tjedan dana spremam je nazvati, jer sam krenula na terapiju, pa kažem šta je s tim i šta nije s tim. Eto, i trebali ste doći lijepo ovdje u studiju Radio Nacionala. Da obavim razgovor. Gospođo Hegedić Došen, velika vam hvala što ste bili s nama. Hvala na ovim lijepim riječima, hvala na ovim lijepim riječima što prijateljstva, a što hvala naravno na komplimentima. I osobe koja vas motivira u životu, koja vam daje snagu i koja vam daje mudrost, životnu mudrost. Tako je, hvala i vama što ste me pozvali u vašu emisiju i želim vam ugodan ostatak večeri. Velika hvala i veliki pozdrav. Čujemo se. Pozdrav. Pozdrav. Bog. Divna osoba. Divna, ne možeš ti si to uopće zamisliti. Inače ja u Ariteru idem, a i Boga pitaj valjda 30 godina i više dok je prva njena bila tamo preko puta policijske postaje. Sad možete u mirovinu.
Da. Naravno kad je riječ o ovim Da. fizioterapeutskim Ne, zahvatima. ali je uvijek. Ok, mala šala. Bilo je lijepo vidjeti gospođu Arijanu. Predivno. Da. I sad ćemo... Hvala vam. Molim lijepo, potrudili smo se, evo i I to moji ja. dečki isto koji I su to jako, napravili da. te slikovne linkiće da to bude iznenađenje na pravi način. Sad ćemo se malo od ovog uzbuđenja na najbolji mogući način, rekao bih, opustiti. Oliver Dragojević, kojeg vi jako volite. A koga ne voli? Ali koga ne voli? Da. Ovi predsjednici, vi ste znali koga oni vole ovako? Pa je, kako ne? I kad bi imali tu top ljestvicu Pa predsjedničkih nisam ja, želja... to su predsjedničke želje. Nije moje da ja sad to iznosim u eter. Pa dobro, ja znam jednoga koji je volio Hanku Paldu. Pa znam i ja. A znate i vi? A Hoćemo- volio i Bečarca. A je? Samo ne znam ne smijem Pa to- reći koji. Pa ne, ovako. Ima svašta fino, ali ne smijem kazati. Gospođo Privora, već ste sve rekli. Kad kažete da je predsjednik bio Bečar, da je predsjednik volio Hanku Paldu, Je. pa to sve vodi prema jednom jedinom. Jednom jedinom. Da, onako bradica fino. Pa... to je... On je znao divno reći, moja Miladinka je stroga, ali je A on pravedna. vas je zvao Miladinka? Tako je. Moja Miladinka je stroga, ali pravedna. I to mi se čini da je to dobar opis mene. Da, stvarno, gospodin Mesić je poseban. Je. Ok. Oliver Dragojević. Evo, odabrao sam jednu lijepu, ja bih rekao, antologijsku pjesmu, iako što god da odaberete od Olivera ne možete pogriješiti, ali ovo je pjesma koja na neki način izražava tu jednu duboku ljubav i čežnju, ističući taj osjećaj nedostatka voljene osobe, a i želju za njezinom prisutnošću. Pjesma se zove U mom zagrljaju i uživajmo uz Olivera. Divno. Tako dobro. Vjerovali vi ili ne? 2 sata. U trenu. U trenu Da, prošla. ja sam si mislila, pa šta ćemo mi 2 sata, mili Pa da, vi Bože. meni kažete kad smo se čuli i dogovarali, pa šta ćemo mi 2 sata? Da. Proletjelo je. Ali ste se potrudili da to proleti, stvarno je proletilo. Hvala vam velika, ako vam je bilo ugodno, to je najveća nagrada meni, mojim dečkima u tehnici, mom Kreši, mom Mariju. Prije no što se rastanemo, samo nakratko, vaša velika ljubav je bonton. Je. Je točno da su faraoni već pisali bonton? Nisu faraoni, ali djelatnici na njegovom, visoki dužnosnici na njihovom dvoru. Tahotep. Za njihovu djecu. Tahotep je napravio prvi pisani zapis, čuva se u National Bibliothèque de Paris. Dobro. Je prema literaturi bio visoki dužnosnik na faraonskom dvoru i on je u 110. godini života napravio 100 pravila za svoga sina kako se treba ponašati da bi uspio na faraonskom dvoru. I kad se čitaju ta pravila, ta su pravila koja univerzalna i dan danas. Nema razlike. Znate, razlika može biti geografsko područje, političko okruženje i tako dalje, ali bazično je to. Znači vi svojim unucima kad dajete ova pravila, to je na tragu ovih koje je faraon. Na tragu ovih, da. Odnosno njegovi djelatnici napisali Ima Konfucio 500. godine prije Krista, pa je rekao, ako jedeš tako da slijepci znaju da jedeš, otiđi u planine i ne vraćaj se među ljude. Vrlo primjenjivo i danas. Apsolutno. Slažete li se vi da sve u stvari se stvara i počinje iz kuće, kućnog odgoja? Apsolutno. Vi odmah možete skužiti tko ima kućni odgoj, tko nema. Apsolutno. Vaše oko odmah to od šaca. Ne, pa to se vidi, to se ne može prikriti. Tako je. Da. Evo, još malo oblizeka, ono što bi se reklo za kraj. Bilo je nerijetko puta takvih nekih rekao bih propitkivanja s međunarodnom praksom i odlaskom avionom visokih dužnosnika. Kad govorimo o visokim dužnosnicima, da odmah pojasnimo, predsjednik Republike, predsjednik Vlade i predsjednik Sabora. To je točno. To je to. Dakle, sad s njima je u društvu i član njihove obitelji. Da. I tu se sada digne prašina. Prema nema prašine, to mi dižemo prašinu bez potrebe. Pa mi dižemo, kažem. Mi dižemo prašinu ne na makadamu, nego na asfaltiranoj cesti. Već na aerodromskoj pisti. Da, sve je određeno. Dakle, nijedan takav visoki dužnosnik ima mogućnost i normalna je praksa da sa sobom vozi
člana obitelji. Ma tko to bio? Ne može baš ma tko to bio. Dobro, oprostite. Ali recimo, može voziti mamu, može najužeg člana obitelji, može voziti djecu. Normalno. Ali evo, predsjednik Tuđman je svojevremeno na putu u Australiju poveo unuka. Tako je, jer je zajedničko domaćinstvo. Dobro. Što bi na to rekli? Člana zajedničkog domaćinstva, ajmo reći. Jer to je kategorija ljudi koja ima i diplomatsku putovnicu. Znate? Vidite, to je zanimljivo. Zajedničko domaćinstvo. Mene zanima što bi nordijski dužnosnici... Bečka konvencija je to rekla. Nordijski dužnosnici, što bi rekli na... Oni su svi naopak, pa zato im siluju ministrice po cesti i tak dalje. To je to? To je to. Dobro. Ne ponašaju se diplomatski. Ako su se oni odlučili za diplomaciju, onda ne mogu biti pouzancama općeg pučanstva. Dobro. Imaju nekakve posebne uzance. Ovo ste zasigurno, gospođo Privora, pratili ovu napaku koja se dogodila s avionom kojeg je čekao predsjednik Milanović. Premijer Plenković je kasnio nekih sati nešto. Pa recimo, što bi rekla šefica protokola? Pa sigurno da bi posjedila prije vremena. Apsolutno. A mislim jedan državni posjet ima svakako prioritet. I šta se je desilo, nešto se je moralo desiti da taj prioritet nije bio ispunjen. Ako gledamo, nije moje da sad ja komentiram i nagađam ovo ili ono, ali ako smo pažljivo slušali kako je to predsjednik Milanović odkomentirao, koji je inače vrlo britak u svom izričaju, onda ćemo zaključiti da je on to zapravo dosta diplomatski uz mali jedan šeretski smijeh napravio. Međutim, ono što je neugodno je to da je druga strana čekala sat i pol vremena. Dobro, radili jesu telefoni i isprike i tak dalje. To nije u redu. To nije ostavilo lijepu sliku o nama, o Hrvatskoj. Kako vi doživljavate, odnosno kako vi percipirate komunikaciju između premijera i predsjednika? Ovo sad šta je šutnja, ne znaš da li je gore kad se šuti ili kad ne znate šta je gore. Ili kad se govori. Puca ono. Da. Jer kad se puca, onda znate otkud vjetar puše, a ovak ne znate šta se iza brda valja. Što bi rekla gospođa Privora, nešto se kuha. Neprimjereno. To je neprimjerena komunikacija. Da, i poruke koje se šalju. Ako slobodno mogu reći, nedozvoljena komunikacija. Tako. Dobro. Poruke da ne kažem, zato što svaki iščitava poruku kako hoće iščitati. Znate, to sad roman u nastavcima. Da, ima jedna stara poslovica koja kaže pazi što govoriš, odnosno koja obećanja daješ, možda ćeš ih morati i ostvariti ili će ti se možda dogoditi. Tu konkretno mislim, evo, ovo je mala digresija, na zagrebačkog gradonačelnika Tomaševića, koji je, vjerojatno se sjećate, tvrdio kako će on na posao dolaziti biciklom. Ja sam odmah rekla da neće moći. Ja sam prva bila, zato što mu je njegov poziv je takav da on mora biti u odijelu i da nije primjereno zapravo da on dolazi s biciklom. Kako će mu se ona kolomast iz onog lanca po hlačama. I nemoguće je i radi, možda i da dođe na posao, ali kasnije da on to upotrebljava, to je nemoguće. Nemoguće radi njegovog rasporeda, radi obveza. Ali on voli taj neki svoj... Ma znate šta kažu? Da ima u gepeku bicikl pa bi ga onda izvadio da se vidi. Mislim. Aha, kao isparkaju ga 100 metara prije. Ne, jednostavno ako preuzimaš jednu dužnost, preuzimaš je sa svim opterećenjima. Ako je to njemu bilo recimo opterećenje. Što bi, oprostite, rekla šefica protokola? Da. Recimo da ste vi... Rekla bi da nije primjereno. Prvo to nije. A ovo u tenisicama? Pa isto nije primjereno. Preslačio bi se on kod vas? Ja sam to ja bi ga lijepo zamolila jer nije pristojno. Dobro. Nije pristojno, on nije anonimna osoba. Nemaš, ja sam uvijek isto u životu htjela biti anonimna, pa nikad. Pa moraš zapravo biti izgledan. Vi bi ga zasigurno... Ne možeš u kazalište doći u tenisicama, niko. A nema li jedan gradonačelnik? Već vas čujem kako bi ga diplomatski upitali tko je Tomašević vaš stilista, recimo. Pa ne, osoba po redu prvenstva je gradonačelnik grada Zagreba. A kako onda? Ali popravio se on. A je? Ma da.
I dalje što se tiče obuće, ali to opet može biti, znate, ne može se tu baš biti prejako oštar. Ako uspoređujemo sa vlasnicom Aritere, tamo njeni stručnjaci možda i odrede koju ćeš cipelu morati nositi. Znate, to može, one su crne, nisu bijele. Sada su bijele, to bi onda ja napala. A to onda ima svoje opravdanje vezano uz ortopediju i tako dalje. Ako ima zdravstveno opravdanje, što mi ne znamo, niti ne možemo ulaziti u to, niti smijemo, onda je to u redu. Dobro. Kažu ali speglan, čist, uredan mora biti. Zakon. Svak. Za kraj. Iako u životu kažu nikad ne reci nikad. Gospođa Privora je rekla da nikada neće pisati memoare. Ne budem. I to nema šanse. Nema šanse. Kad sam pisala tu svoju knjigu, onda su svi mislili da će to biti memoari. Pa su se možda iznenadili neugodno da nisu. Šta je sad ovo? Kultura ponašanja? Ne, pa ima svašta finog za reći, ali... Studenti vas vole? Pa ja sam s njima ovako, dajem im primjer. Točna. Ni na jedno predavanje nepripremljeno nisam došla. Nema šanse. To pučka škola. Okay. Nema šanse. Dobre. Tako da oni prepoznaju. Oni prepoznaju kad se dajete. Slažu li vam oni ove aplikacije u mobitelu? To je kak ne, pa to je, sve su to su me oni uštekali. Gdje bi ja sa svojim godinama to sve kakvi. To ja bi ostala, ne znam, možda na mailu. Ali evo, kao što i mene ispunjava ova mladost ovdje na Radio Nacionalu, tako i vas vjerojatno ispunjavaju vaši studenti. Evo. Pa ja nastojim u njih ugraditi, imam tu jednu grupicu što radi protokoli i moram reći da sam jako zadovoljna, dio njih je već uključeno u normalne aktivnosti u ministarstvima i na vrlo istaknutim mjestima. Evo sad su mi dvije rekli da... Sutra imate predavanje? Ne, sutra imam u petak, idemo u Rijeku. U Pulu. U Pulu. U petak i subotu. Pa evo, što reći za kraj, gospođo Privora, bilo je veliko zadovoljstvo ugostiti vas, uživali smo, evo i moji momčići, ja kad njih vidim znam točno. Držim da vam vjerujem. Nema tu ne vjerovati, to je, vjerujte mi, to je tako. Tak. Evo, ako vi imate još potrebu nešto za kraj, prije no što vam najavim zadnju pjesmu u nizu koje smo slušali tijekom razgovora. Nakon ove vaše prekrasne pripremljenosti nemam ja više da bi ostala, konačno sam ostala bez riječi. Kad mi to kaže profesorica gospođa Milada Privora, onda sam ja letim ko mali medvjedić po zraku. Za kraj sam vrlo znakovitu pjesmu odlučio odabrati, a to je pjesma Radojke Šverko. Dakle, sad dotičemo pravu Radojku Šverko. Pjesma pod nazivom Život moj. Ta divlja rijeka koja valja, koja teče, ta teška rana što se otvara i peče. Ima tu lijepih stihova koje je napisao Zvonko Špišić, veliki umjetnik, evo po drugi puta večeras u našem druženju. A danas gotovo zaboravljen, kojeg su različiti događaji iz života same Radojke Šverko inspirirali da je posvetio ovu pjesmu koja nosi tu jednu univerzalnu poruku. Naime, svi mi živimo isto i nitko nije lišen sve prisutne promjenljivosti linije života. Slažete li se? Apsolutno. Velika vam hvala što ste. Hvala vama. Bilo je veliko zadovoljstvo. Moje zadovoljstvo bilo. Slušali ste Tako dobro. uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro.